Prije smo ovisili o cisternama kojima smo punili svoje čatrinje koje vode do hidrofona i preko koje smo zalijevali svoje voće i povrće i koristili za obiteljske potrebe. A sada imamo gradsku vodu koja tu radi, koju koristimo stalno, znači koja je puno nam olakšala naše poljoprivredne potrebe, rješava problem sa zalijevanjem, tako da više ne ovisimo znači o cisternama i više ne moramo zvati i provjeravati stalno imamo li vode ili ne u čatrini, dovoljno da obavimo sve što nam treba. I sada smo tako povećali malo i svoje rasade i količinu voća i povrća koje uzgajamo za svoje obiteljske potrebe. Široki Brijeg i naše javno poduzeće Vodovod i kanalizacija već 2 godine su u sklopu projekta MEG. Projekat MEG ima za cilj da podigne kvalitetu vodnih usluga na području grada Širokog Brijega. Kroz ovaj projekt vodu će u Ljuboćima dobiti negdje oko između 80 i 100 domaćinstava. Samim time taj projekt će omogućiti ljudima da ostanu u ovoj sredini i da ne idu iz ovog kraja u daleki svijet. Tako da projekt sigurno ima pozitivne stvari i vjerujem kako će i u budućnosti koristiti svim žiteljima ovoga kraja. Ovaj projekt je uvelike olakšao naš život, pogotovo znači u poljoprivredi, o kojoj kao možete vidjeti ovisimo i mi, a i mnogi naši susjedi. Znači svi imamo nešto svoje, svi imamo svoje voće, svoje povrće koje uzgajamo i sada sa ovim projektom znači možemo uzgajati puno više i puno kvalitetnije voće i povrće za svoje obitelji.